Hrvatska i Libija surađuju u graditeljstvu, brodogradnji, nafti i plinu te elektroenergetici, a potencijali postoje i u prehrambenom sektoru, IT-u, drvnoj i farmaceutskoj industriji. Može li i bolje? Hrvatska i Libija trenutačno bilježe relativno slabu robnu razmjenu u kojoj dominira uvoz nafte iz te sjevernoafričke zemlje. Hrvatska je u prvih 10 mjeseci prošle godine izvezla tek 2,4 milijuna dolara vrijednu robu u Libiju, i to živa goveda, plinske turbine, obrađeno drvo, cement i pekarske proizvode. U isto vrijeme uvezeno je robe za čak 93,3 milijuna dolara. No, obnova Libije nakon rata prilika je za hrvatske tvrtke. To je istaknuto na Hrvatsko-libijskom gospodarskom forumu koji je u organizaciji Hrvatske gospodarske komore održan u Zagrebu. Drago mi je da je naš partner, glavna Libijska unija komora, vidi potencijal buduće suradnje. Uz već navedene sektore područja suradnje potrebno je istaknuti velike hrvatske mogućnosti u još nekoliko sektora, u prehrambenom sektoru, sektoru IT-a, drvnoj industriji i proizvodnji te farmaceutskoj industriji. Osim toga, Hrvatska kao dio Europske unije libijskim gospodarstvenicima može ponuditi izvrstan geostrateški položaj kao ulaz i vrata na europsko tržište od 500 milijuna stanovnika. Rashid Abu Ghufa, otpravnik poslova veleposlanstva Libije u Hrvatskoj, istaknuo je kako se u Libiji poduzimaju veliki napori da se uspostavi dogovor i nacionalna pomirba, kako bi se mogli provesti parlamentarni i predsjednički izbori. Libiji treba pomoć u izgradnji svega uništenog u ratu i zato država potiče aktivaciju gospodarskih odnosa s prijateljskim zemljama, poput Hrvatske, koja ima duboke povijesne veze s Libijom. Mohamed Raid, predsjednik glavne Libijske unije komora, ističe kako računaju na Hrvatsku kao partnera koji će pomoći u obnovi svojim iskustvom i stručnošću. U Zagrebu žele pokrenuti intenzivniju gospodarsku suradnju i pokazati da Libija otvara velike mogućnosti za investicije u izgradnji zemlje. Ujedno predstavljaju Libiju kao vrata Afrike, koja je veliko tržište za sve moguće proizvode. Unija komora i Hrvatska gospodarska komora potpisali su i memorandum o razumijevanju koji je prvi korak u puno intenzivnoj budućoj suradnji dviju komora.